Strašni drekavac opet napada. Neko je vrijeme terorizirao stanovnike sela nedaleko Prijedora, a ovog puta od njegovih se krikova krv u žilama ledi stanovnicima Crnče, udaljenog 20 km od Dervente. Dio mještana tvrdi kako su i vidjeli strašno mitsko biće za koje nitko točno ne zna što je. Ja sam gledao kod one žice Đana kapija, ide nešto ovako, bijelo je na njem, sve, ko konj kad se uspre na prednje noge, ali je sve u bijelo, ali ide ko munja. I to kako je došlo kod onog bazena jedan minut, da li je se to zadržalo, kam vidite, ali kaj vidimo. Obitelj Pjetlović iz Crnče kaže da su drekavca vidjeli jedne noći za punog mjeseca. Mještani žive u strahu, čim padne mrak zaključavaju vrata i zatvaraju prozore, a zbog dojava građana o jezivim krikovima na teren je izašla i dobojska policija. Ja sam nazvao policiju. Došla je policija, šta je tako i tako, odemo malo ovako da vidimo kaj stope, kako ide. Ja sam vidio možda 100 metara u bijelome, ne vidim nogu, a ide od zemlje ovako i ništa, policija je bila tude, ništa se čulo, ni vama je se čulo, ružan glas. No ovo nije prvi put da se mještani Crnče susreću s ovakvim jezivim događanjima. Na jednom brdu u mjestu postoji djevojačko groblje gdje su Crnčani znali viđati neobjašnjive pojave. Da su ovdje susreli se svatov, i ovo se zove djevojačko groblje, da su ovdje svatov izginuli, mlade da su izginuli, zato se zove djevojačko groblje. Uvijek su ovdje pričali i bojažljivo bilo proći pješke, noću. Uvijek je se ovdje, kažu, prikazijalo, ili se mlada prikaže. A oni koji ne vjeruju u strašnog drekavca imaju svoje teorije. Jedna kaže kako mještane plaši običan čovjek, druga da je riječ o zamaskiranim ljudima koji su maske kupili u Italiji ili Sloveniji, a treća pak da je drekavac zapravo čovjek uhvaćen u preljubu koji je pobjegao s plahtom na sebi uz glasne krikove i galamu.